Jezik tišine. Informativni program na znakovnom jeziku. Jezik tišine. Emisija za osobe oštećenog sluha. Dragi gledatelji, želimo vam dobar dan. Dobrodošli u emisiju Jezik tišine. Ovo je nova emisija u našem programu koja je izraz želje da barem dio našeg programa posvetimo osobama oštećenog sluha, a koju ćemo realizirati zajedno sa Informativnim centrom za gluhe Sarajevo. Na taj način želimo ublažiti nedostatke vezane za informisanje osoba sa oštećenim sluhom i gluhonijeme osobe o društvenim događanjima, ali da damo i doprinos provedbi konvencija o ljudskim pravima. Brz ritam života, život pun vreme, buke, svakodnevnica je za većinu, ali ne i za one koji žive u svijetu tišine. Osobe oštećenog sluha i govora suočavaju se sa diskriminacijom i nemaju ravnopravan položaj sa ostalim članovima društva. Položaj ove populacije u našoj zemlji, ali i u regiji je težak. Zato im treba pomoći da se uklope u društvo. Prva obaveza, prva stepenica je primjena zakona u upotrebi znakovnog jezika. U Bosni i Hercegovini je 2009. godine usvojen zakon o upotrebi znakovnog jezika koji je između ostalog definirao i upotrebu znakovnog jezika u medijima. Međutim, od tog perioda do danas samo tri TV kuće u Bosni i Hercegovini su pokrenule emisiju prilagođene osobama oštećenog sluha. S obzirom da na području Unsko-sanskog kantona živi preko 6.000 osoba sa oštećenim sluhom te stotinu gluhonijemih osoba, mi smo odlučili da je vrijeme da i mi pokrenemo jednu emisiju koja će biti na znakovnom jeziku i koja će se zvati Jezik tišine. Upravo na tom putu radiotelevizija Unsko-sanskog kantona kreće u aktivnosti, pokretanjem emisije namijenjene ovoj populaciji. Gotovo godinu dana utrošene su na pripreme jer mnogo toga danas nema što nam je trebalo pomoći. Od same ideje do realizacije prošlo je nekih godinu dana. Taj proces pripreme je bio dugotrajan i mukotrpan. S obzirom da nismo naišli na razumijevanje kantonalnog udruženja osoba oštećenog sluha, odnosno rukovodstva ovog udruženja, kao i na činjenicu da na području Unsko-sanskog kantona nema certificiranih prevoditelja znakovnog jezika. Međutim, mi nismo odustali, odlučili smo da nađemo rješenje i kontaktirali smo Informativni centar za gluhe Sarajevo, koji su sa oduševljenjem prihvatili naš prijedlog za saradnju i koji su prihvatili, znači, ulogu prevoditelja znakovnog jezika. U saradnji između Informativnog centra za gluhe i televiziju Unsko-sanskog kantona je došlo prvenstveno radi toga jer su naši kolege iz Unsko-sanskog kantona prepoznali potrebu da plasiraju informacije za gluhe osobe kojih ima u tom kantonu jako puno. U nama su prepoznali partnera, medijskog partnera koji bi mogao njima pomoći u realizaciji te namjere. Mi smo se ponudili, stvari, oni su nas prepoznali, mi smo se dogovorili i ova saradnja između nas i u televiziji Unsko-sanskog kantona nama znači puno jer ćemo im pomoći u realizaciji tog projekta koji je, možemo reći, historijski na tom kantonu zato što broji puno gluhih osoba koji imaju potrebu za informaciju, kojim nedostaje prava informacija i mi smo tu kao medijski partneri da im pomognemo. Informativni centar za gluhe prvenstveno je nastao baš iz potrebe gluhih osoba za pravom i relevantnom informacijom. I stoga mi se nadamo da ovom saradnjom zajedničkom ćemo pospješiti naš rad i realizaciju tih projekata. Iza nas stoje mnogi projekti kao što su intervju sa Edinom Džekom, Enisom Bešlagićem, Valentinom Minskom i mnogi drugi koji se mogu vidjeti na našim multimedijalnim platformama. Emisija će biti emitirana svake nedjelje. Činit će i brojni sadržaj, počev od informacija, zanimljivih priča za i o osobama oštećenog sluha i govora. Sadržavat će kratak presjek informacija iz te sedmice, potom neke servisne informacije, najave nekih događaja, a akcenat će biti stavljen na priče iz života osoba sa oštećenim sluhom i govorom. S obzirom na broj osoba koje žive na ovom području sa oštećenim sluhom, takvih priča sigurno neće nedostajati i mi ovim putem želimo zamoliti naše građane koje poznaju takve osobe, koje imaju neke zanimljive priče da nam se jave i da predlože ove teme.
Moram da kažem da je ovo neki probni, eksperimentalni dio ovog projekta. On će trajati 6 mjeseci, a naša je namjera da nakon tih 6 mjeseci i ostale kantonalne TV kuće preuzmu ovu emisiju i da se ona znači emituje na području čitave Bosne i Hercegovine. Ovim aktivnostima televizija Unsko-sanskog kantona bit će 4. javna TV stanica koja realizira sadržaje namijenjene osobama oštećenog sluha i govora. Ujedno time će ispoštovati Zakon o upotrebi znakovnog jezika, zatim Konvencije Ujedinjenih naroda o pravima osoba sa invaliditetom, ali i preporuke ombudsmana u Bosni i Hercegovini i posebno pokušat će zadovoljiti potrebe onih kojima su ovi sadržaj zapravo i namijenjeni. Položaj gluhonijemih u našoj zemlji, ali i u regiji je težak. Prema podacima u Bosni i Hercegovini je 20.000 osoba oštećenog sluha. Na području Unsko-sanskog kantona ih je blizu 6.000. Prva podrška ovoj populaciji je upotreba znakovnog jezika. Otežavajuća je okolnost što još nema sistemske edukacije, već postoje određeni kursevi. Upravo jedan takav organiziran je u kantonalnoj i univerzitetskoj biblioteci u Bihaću. Cilj seminara koji traje već mjesec dana je olakšanje komunikacije sa gluhim i nagluhim osobama. 10 polaznika koji dolaze iz različitih branši su doktori, administrativni radnici, policajci i novinari. Za sada su stekli osnovno znanje znakovnog jezika. Koji su dani u sedmici, godišnja doba, kako pristupiti pacijentu, na primjer, kad uđe pacijent, gluhonijema osoba, kako treba postupiti prema njemu, kako ga treba primiti, upitati ga zašto je došao. Dešava se u svim institucijama da se uposlenici susreću sa osobama oštećenog sluha. Tada dolazi do prepreka u komunikaciji, a savladavanjem osnova znakovnog jezika mnogo bi se olakšao život gluhim osobama. To je bio motiv i doktorici Katmerki Cerić. Takva vrsta pacijenata je takozvani problem pacijent, jer je nemoguće ostvariti komunikaciju na koju smo mi navikli. Ja sada već pokušavam da govorim znakovnim jezikom. Pokušavamo mi na razne načine i pacijenti su svjesni da imaju nedostatak i trude se da čitaju sa usana i tako. Najčešće u stvari je, pa sam ja druga u nizu u kontaktima, prvo sestra pa ja, tako da onaj prvi kontakt u stvari gotovo da nikada nisam doživjela. Obično sestra nešto sazna od pacijenta pa me onda prenese, a onda idemo u ovoga komunikaciju. Moj motiv za ovaj tečaj znakovnog jezika jeste bio da ja učinim sa svoje strane onoliko koliko je moguće da poboljšam tu komunikaciju sa ljudima koji imaju jedno takvo oštećenje. Organizatori i polaznici se nadaju da će obuka biti nastavljena i nakon marta kada završava projekt. Svi koji završe seminar će dobiti i certifikat o obavljenoj obuci. Zainteresirani se još uvijek mogu uključiti u seminar koji se odvija u kantonalnoj i univerzitetskoj biblioteci. Još 2009. godine donijet je zakon o upotrebi ovog jezika, međutim on još nije u primjeni. Zanimljivo, u susjednim zemljama nema sličnog zakona, ali se kod njih provodi jezik u praksi. Zbog činjenice da gluhoća ne ometa razvoj ličnosti, nego komunikacija, zbog čega se za njih vezuje svijet tišine, zato je i nastao znakovni jezik. U 14 država u Europi je standardiziran. Zato potrebno je povećati broj osoba koje govore znakovni jezik i na taj način pomoći ovim osobama da se uklope u društvo. Svakodnevno se susreću s problemima i u raznim situacijama, odlazak kod ljekara, u institucije i sl. Kao pomoć preporuka za učenje znakovnog jezika, sadržaj ove brošure je gotovo dovoljan. U nastavku rubrika Na traci događaja. Šta je to što smo događaja zabilježili u danima između dvije nedjelje? Na vanrednoj sjednici Skupštine Unsko-sanskog kantona održanoj prošle nedjelje izvršena je rekonstrukcija vlade, i to 4. od izbora od prije 2 godine. Ministar obrazovanja, nauke i kulture, unutarnjih poslova, financija, zdravstva, socijalne politike i rada te privrede razriješene su dužnosti, a na njihova mjesta imenovani su novi Ilfad Medić, Zlatka Šepić, Sanela Čenanović, Anel Ramić i Salih Mesić.
Likovni umjetnici iz Bihaća, udruženja ABC i Gradska galerija priredili su posebnu izložbu, koju posebnost daje činjenica da se njome želi pomoći teško bolesnoj Semiri Brišinović. Semiri je potrebna transplantacija bubrega, zato treba osigurati velika materijalna sredstva. Tako su posjetioci izložbe kupovali kartu koju su sami određivali cijenu i dali doprinos ovoj plemenitoj akciji bihačkih umjetnika. U ovoj prvoj emisiji i prvom našem druženju toliko. Pišite nam, predlažite sadržaje, teme. Bilo bi nam drago da se javite i nekim savjetom, odnosno svim onim što će sadržajno obogatiti naše druženje. Ponovo smo zajedno naredne nedjelje 12. februara u isto vrijeme. Do gledanja.